U općini Jablanica u Bosni i Hercegovini građani glasaju na lokalnim izborima. Trebali su biti održani 6. oktobra, ali su u toj općini odlukom Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine odgođeni zbog razornih poplava i klizišta. U Donjoj Jablanici u poplavama je stradalo 19 ljudi. Veliki broj kuća i infrastrukturnih objekata tada je uništen. U toku je sanacija terena i procjena štete. Stanovnici Donje Jablanice nadaju se povratku života u to mjesto. Potrebno je znači normalan život, neka normalizacija ovoga svega. Nadam se da će u narednom periodu se naći, da će nam ljudi pomagati kao što su i do sad pomagali, ni do sad je nešto učinjeno, nije da nije ništa, jel? Sada vidjet ćemo, evo. Vidite kako, evo pogledajte okolo pa ćete vidjeti šta. Ljudima je očilo kuću, očilo sve, evo ja, meni je očilo sve, evo dokumente pravim, tražim sve. Ja sam ustao u jednom trenu i jedan put je to ruknulo na vrata, ja sam bio ovdje u vodi. Da bude nam bolje, da se nekako bolje i osjećamo, evo što nam je se ovo desilo, da nam jednostavno ništa drugo nego da nam bude bolje. Još detalja iz Donje Jablanice donosi Lejla Nezirović. Na području općine Jablanica otvorena su 22 biračka mjesta. Stanovnici Donje Jablanice glasaju u željezničkoj stanici u Donjoj Jablanici. Ranije je bilo planirano da glasaju na nekoj drugoj lokaciji na području druge mjesne zajednice, međutim insistirali su da lokacija za njihovo glasanje bude upravo na području Donje Jablanice, jer tako žele poslati poruku da života još uvijek ima na ovom području. Inače, Donja Jablanica i Jablanica, općina Jablanica uopće najviše je stradala općina nakon posljednjih poplava u Bosni i Hercegovini. Prema procjenama općinskih vlasti na području Jablanice uništeno je oko 200 objekata. Najviše su to kuće gdje su stanovali ljudi iz Jablanice. 50 objekata je u potpunosti uništeno, a procjena štete je oko 25 miliona eura. Međutim, stanovnici upravo ove Donje Jablanice izuzetno su nezadovoljni reakcijom bilo kojeg nivoa vlasti kada je u pitanju čišćenje ovog područja, kada je u pitanju pomoć koja im stiže, ali u prvom redu pomoć koja se odnosi na rekonstrukciju njihovih objekata. Kažu da im još uvijek niko nije rekao da li mogu nastaviti život u Donjoj Jablanici. Neki objekti kažu da još uvijek nisu ni pregledani. U nekoliko navrata protekle sedmice upozoravali su na ovakvu situaciju u sve nivoe vlasti, tražili su sastanke i odgovore, međutim danas kažu ni na jedno pitanje odgovora nisu dobili. Zbog toga planiraju nove proteste i novu blokadu magistralnog puta M17 koji vodi od Sarajeva do Mostara, ukoliko do sljedeće srijede odgovora ne bude. Humanitarna pomoć koja je upućena Bosni i Hercegovini u ovim trenucima dolazi sa svih strana, tako znamo da je hrvatska vlada uputila oko 10 miliona eura Bosni i Hercegovini, Evropska unija obećala 20 miliona eura, da su mnoge humanitarne organizacije također prikupile milijone eura. Međutim, stanovnici Donje Jablanice kažu da tu pomoć još uvijek ne osjete.